Slušala sam i dok si Zolu, dok je Zola imao izlaganje. Zola je drugi Carev i Janjušev. Malo čas priča za Aleksandru da se nije završilo sa Janjušem. Sada priča da se nije... Znao sam šta će reći. Ja sam rekao da Aleksandra draga Janjuš i da je Janjuš drag Aleksandru. I rekao sam od svih ovih djevojki da bi Janjuš izabrao Aleksandru da se druži s njom. Naravno da ovo skroz drugače... Svi ovi momci... Nemojte mi trpati riječ u usta. Slušajte me dobro. Samo mi mene slušajte. Janjuša i Aleksandru izabrao za Cara i Aleksandru. Da. Filip je jasno rekao sve. Znači, odigrao je igru sa njom, sa Majom, sa Milicom. Ne odgovara mu više da bude u odnosu sa Majom, ko će da nastavi da igra igru, ko će ponovo nešto da dokazuje. Zašto biraju Aleksandru? Zato što je ona takva devojka koja... Ovo je pozove, ajde, ajde, sedi. Ja, lepo ti je jakna. Da, da. Ko je to sad? I Janjuš, i Filip, i svi. Znači ona je... S njom najlakše mogu da budu. Pa ja sam bila sa nekim, sam sa Filipom ovde. Evo kažem, ja sam bila ove sezone. Sada priča kao, namerno priča ljudima, kao ima emocije prema caru, da je caro ono, da bi ispalo, da ona je žrtva, ostavio je car, ona ga mnogo voli. Nije tačno. I malo pre u emisiji sam primetila kako gleda Zvezdana i on nju. Ne! Ti gledaš možda u Zvezdana, ja ne. I on nju. Aleksandra gleda Zvezdana i on nju. Hvala, to bi ti volela, Nadice, ali nema ništa od toga. Nadice, ja sam samo ovdje do jula. Ispratit ću te odate kao gospođa. A ti ćeš onaj tvoj svinjač. Sviđa joj se. Slušaj me, Marija, ti si toliko zla i pokvarena žena. Evo, ovo je bilo moje mišljenje. Ovo je bilo moje mišljenje. To nije mišljenje, to je konstatacija. I niko nju ne shvata ozbiljno. Svi muškarci se sprdaju sa njom. Marija, tebe je tu kao muž. Nažalost, ja te razumijem još posledicu. Jeste. Uf, Mićo, izvoli, Mićo. Jesi teo, Filipe, nešto? Ili slušaš? Izvoli. Mićo, ja ću biti vrlo kratak. Samo molim te, nemoj od produkcije više... Nema, ne zanima me to. Mislim, to je više trkač me jurija, kao da imate 12 godina. Ja mi ne pričam. Kogod to pominje kao da ima 12 godina. U braku sa čovekom koji je maltretira. Kakva je to žena? Kakva je to žena? Šta? Sama si pričala o tome. Uništavaš rođenu čerku. Čerka ti umire zbog sebe. Da, čerka umire zbog tebe i plače. I čovjek šeta ovdje ona. Čerka umire zbog tebe i plače. Šta, Aleks? Oštrokonđula odradna. Tačno je da ti se sviđa Zvezdan i tačno je sve što sam rekla. Sve. Izvoli, Filipe. I ovaj klip je bio... Ti si bre nakaza, moralno nakaza. Priča je bila na tremu. Ti bi se prva sa svima ovdje. Samo malo da kažem. U tom momentu, kad sam pričao vezano za to, bile su nominacije. Da, ostajem pristom, da mislim da je Aleksandra za neke stvari kvarna, namazana, isfolirana. Da, smatram da ima uvijek emociju, da je imala neku prema meni. A veruješ u to da je imala emocije i da je ima? Da, veću je imala emociju lani prema meni nego prema Dejanu. Znači, siguran sam u to, zato što da si imala uvijek emociju prema meni i da si imala veću nego prema bilo kojem muškarcu u realitiju. Emociju prema meni, to je moje mišljenje, ne mora biti tako. Smatram da jednostavno u 4. sezoni taj neki odnos u kojem smo ja i ona bili ostavio trag na nju, da jeste isfolirana ovako, onakva, može da bude zaljubljiva, da bude i s nekim drugim, da flertuje, da radi svašta, ali uvijek negdje onako je najslabija na mene. Meni ne pašu neke stvari što se tiče Aleksandra, zato nisam ostao u odnosu. Ljud sam bio i ulazio u svađe sa tobom i pričao takve stvari sa strane, zato što nakon onoga što smo se razišli sam nekako uzeo inicijativu da jednostavno me guši odnos i svađa u odnosu, a ne ono što je bilo od krucijalne važnosti. Kad si me načela, a i bio sam jako negativan jer sam eto bio u takvoj situaciji, tada sam ušao u svađu s tobom, jesam pretjerao. Nisam trebao iznositi mišljenje toliko surovo i reći ti neke uvrede i neke stvari koje nisi zaslužila, ali nisi ti meni toliko nešto strašno uradila ili napravila da bi ja, što se tiče nje, izgovorio takve riječi. Ja sam počela tako da pitam. Odakle potreba, i možeš da misliš i da je folirant, i da je ovakva, i nemoralna, i da je ovo folirala i ono. ali sa takvim žarom da nekog vređa, ona tebi nije pričala ružne reči, niti ona tebe, izvini, dovodila do nekih stanja u kojem te viđamo posljednjih dana. Ne, nego, znaš kako, vidi, bila je situacija da ja po izlasku iz veze sa njom sam rekao da jednostavno mi ne pašu neke rasprave, svađe, ne mogu probaviti neke stvari iz prošlosti, a od krucijalne važnosti je bilo to što je, eto, kroz razgovore s njom sam shvatio neke stvari. Nijedna od ovih žena i žene s kojima sam ja nisu baš žene kojima se ja nešto povjeravam, a volim da izvučem od njih svašta. Zato što jednostavno na takav način njih upoznajem, ispoznajem i vidim koji su im ciljevi i planovi i kakve su u prošlim odnosima i možda nekim budućim. Ma razumijem da si ti razočarao i promenio mišljenje, ali odakle ti žar taj? I onda kad me podbola vezano za neke stvari i tako, tu za stolom bila i bezobrazna i arogantna, jednostavno bio sam u negativi, ja sam pun negative. Ti nisi ličio na sebe u nekim momentima? Nisam, i u momentima svađe s Valentinom, svađe s Milicom, svađe možda s nekim drugim ljudima, isto tako je Aleksandra. Sve to govno u svađi kaže ono što misli. Sve taj ološ u svađi kaže ono što misli. Zamisli kad imaš nekoga da ili ćeš ovo trpit ili ćeš biti s njom. Kužiš? I onda si negativan i onda dođe Peca, kažeš ti nešto, ti se ostrviš. Kažeš ti Milana nešto, ti se ostrviš. Znam da je ovo ofucano, ali sam si to dozvolio. I ti isto što se tebi sami. Tako je. A sve iz, vjeruj mi, sve iz empatije neke... Koje empatije? Ti si meni izdao na leđe ovdje. Samo da kažem nešto normalno. Ne možeš normalno da kažeš. Ostao sam sve duže i duže iz empatije. Sad ti kažem, diži gas, digne, nastavi, sve sam rekao. Šta ti nije tad uradila? Nastaviš li ovim tempom, daću puno veći gas. Ajde, ajde, mogu sve da izdržim, tako što se naštelovala. To je to što imam za reći. Veruj mi, tako je. Dobro. Mićo, izvoli Ivane, pa Miću hoću da čujem. Jesi teo novu temu? Ti mene pitaš, Marija, zašto ja nisam? Zato smo otišli od klipa i sad ne znamo da će da se nadopustiti.